Dobro, evo, zahvaljujem se. Dakle, možemo. Danas ima prvu u nizu tribina o Zakonu o pomorskom dobru, gdje zajedno sa građanima zapravo prolazimo sve opasnosti i začkoljice Zakona o pomorskom dobru koji je došao u saborsku proceduru i jednako tako s njima pokušavamo generirati prijedloge izmjena i novi način kako treba definirati i Zakon o pomorskom dobru i morskim lukama, dakle ne treba ni zaboraviti morske luke. Naša prva tribina održat će se danas u Komiži na Visu u 18 sati, a sutra u 17 sati u Splitu. Također u narednim tjednima obići ćemo i ostatak obale kako bi zapravo i mobilizirali javnost oko ovog zakona, ali i donijeli neka rješenja koja će olakšati građanima koji žive na obali život, a osigurati za buduće generacije koje će tamo živjeti ili dolaziti da pomorsko dobro ostane dobro u općoj uporabi. Evo, to sam htjela najaviti, ako ima pitanja. Evo, vidjeli smo nove poruke između glasnogovornika. Jesmo. Da, dobro, da se šepa Hrvatskih šuma. Kako vam se to čini i čemu stvari razlike između tog i onog slučaja Horvaša ili Alatrača? Pa nema nikakve razlike. Evidentno je da je AP govorio istinu minimalno onda kada je rekao da je on ima radar za kadar. Evidentno je da njegov radar za kadar radi na svim razinama, pa i do razine zapošljavanja pripravnika u javnim poduzećima. Evidentno je da je AP znao za sporna namještanja natječaja. Evidentno je i da je AP znao i za korupcijske afere u koje je bila upletena ministrica Žalac oko nabave spornog softvera. Međutim, iz ovog svega što je sada izašlo van, evidentna je još jedna stvar, a to je da korupcijska afera u kojoj je sudjelovala ministrica Žalac nije jedina korupcijska afera namještanja natječaja koju je Andrej Plenković, odnosno AP, blagoslovio. Mi vidimo da je to uobičajena praksa da se preko glasnogovornika vlade i ljudi najbližih predsjedniku vlade dogovara i razgovara sa tvrtkama koje konkuriraju na određenim natječajima kako da ispune uvjete natječaja. Kad ne ispunjavaju uvjete natječaja, da se natječaj poništava i da će se novi natječaj prilagoditi njihovim potrebama kako bi na njemu prošli. Činjenica da se natječaj za poslove doslovno namještaju na razini ureda predsjednika vlade je krajnji dokaz da AP nije nešto drugo od HDZ-a, ko što se često plasira u javnosti. HDZ je korumpiran, ali evo, premijer to pokušava ispraviti. To nije točno. Iz ovog svega je evidentno da je on bio uključen u sve, da je sve to znao i očigledno da je sve to blagoslivljao preko svog glasnogovornika i preko drugih najbližih suradnika u uredu vlade. Tako da teza da bi AP htio popraviti HDZ ili riješiti korupciju HDZ-u ne da ne stoji, nego govori upravo suprotno. AP je novi Ivo Sanader. Ivo Sanader je isto bio miljenik javnosti i medije u smislu on će transformirati HDZ. Vidjeli smo kako je to završilo. Evidentno je da niti sa AP-om neće biti drugačije. Ali očito da bi mi smatrali da je to nešto što bi trebalo na neki način proizvirati? Odgovornost DORH-a je drugo pitanje. I to je pitanje koje ćemo sigurno raspravljati i ovdje u Saboru. Ja ne želim ulaziti u to koje dokumente je DORH imao, koje nije imao, na temelju čega su donosili odluku. Mene sada zanima politička odgovornost. Može li AP izaći pred javnost ili pred saborske zastupnike, govoriti o svom fantastičnom radaru za kadar i negirati da je on capo di tutti capi? Jer je iz ovog evidentno da je. I koliko god
je javnost i možda svi mi za dobrobit Hrvatske su htjeli vjerovati da nije tako. Gle, evidentno je tako. Zašto to DORH nije vidio, zašto to DORH nije istražio, to je nešto što ćemo pitati glavnu državnu odvjetnicu. Ali ja ću još jednom ponoviti tko je glavna državna odvjetnica. Otkud ona dolazi. I gdje je nastala ključna greška u rušenju neovisnosti DORH-a. A to je kad se pravobraniteljstvo koje je bilo zaduženo za zastupanje Republike Hrvatske u sporovima u kojima je Republika Hrvatska, dakle zastupaju vladu, pripojilo DORH-u. Pravobraniteljstvo je imalo logiku da zastupa interese vlade. DORH ima sasvim drugu logiku, a to je da istražuje kriminal bez obzira koga radi. I sad to pravobraniteljstvo kad je pripojeno DORH-u, mi smo dvije potpuno suprotne logike spojili u jednu instituciju koja treba biti najneovisnija institucija u zemlji. I upravo iz tog dijela DORH-a, odnosno bivšeg pravobraniteljstva, dolazi današnja glavna državna odvjetnica. Njen habitus je, njen cijela karijera je bila da zastupa interese vlade. Sa takvim habitusom i takvim, kako da kažem, izgrađenim zapravo stavom koji ste gradili 30 godina u karijeri, teško je vidjeti relevantnost ovakvih poruka koje izravno ukazuju na to da je ured premijera i premijer sam odlučivao o zapošljavanjima, o natječajima i na kraju krajeva da je za korupcijsku aferu za koju se vodi postupak protiv njegove bivše ministrice znao i da ju je blagoslovio, da mu taj softver bio prezentiran. I još jedna bitna stvar. Takozvani AP kaže da da, njemu je softver bio prezentiran, ali Bože drago, šta, kakve to veze ima, jel? To nam ukazuje samo na dvije stvari. Dakle, ili je premijer blagoslovio tu korupcijsku aferu i blagoslovio namještanje posla od 13 miliona kuna koji, Bog dragi, zna, svako ko vidi taj softver zna da ne može koštati više od pola miliona kuna. Dakle, ili je znao i to blagoslovio, ili imamo teškog naivca na vlasti. Dakle, ili nam je premijer teški naivac. Nasanjkala ga je jedna ministrica, nasanjko ga je drugi ministar, nasanjko ga je treći ministar. Pa dakle, nema ministra koji mu nije skuhao korupcijsku aferu. I on tvrdi da za nijednu od tih nije znao. Pa dakle, on je ili nesposoban voditi vladu, ili je zapravo kapo di tuti kapi. Treće opcije nema. Možda vam jedno pitanje, malo ekonomsko. Država planira narodne obveznice izdati. Koje je vaše mišljenje o tome, ali to je dobra ideja, treba li to u ovom trenutku? Bili ste kupili? Pa, mislim da trenutno nisam u poziciji da kupujem narodne obveznice, ali ovako, dakle, modele financiranja, kako država financira dug, naravno su različiti, pa i to je jedan od modela. Jedan od modela koje države inače koriste jako puno u posljednje vrijeme jesu i zelene obveznice koje se koriste za financiranje zelene transformacije. Mislim da je to nešto u smjeru u kojem treba ići. Međutim, mi smo predlagali prije nekih godinu i pola, dvije u Saboru model kako zapravo mobilizirati veliku štednju koju imamo u Hrvatskoj na računima, a da se ona stavi u funkciju razvoja, a da i tim ljudima donosi određeni prihod jer su kamate bile zapravo negativne ili na nuli. I mi smo predlagali da zaista postoji javni fond za investicije koji će garantirati na jednak način kao što garantira štednju u bankama do 750 tisuća kuna, odnosno danas 100 tisuća eura, da jednako tako garantira, dakle, ulaganja, ali da to ljudi neće izgubiti, kako bi mobilizirali zapravo da ljudi umjesto na banci stavljaju novce u javni fond kojim se financiraju ključni infrastrukturni projekti i projekti zelene transformacije koji nam trebaju u budućnosti. I to, ti projekti, kada bi država imala, oni bi zaista donosili i dugoročni prihod tim štedišama i na taj način bi zapravo mogli financirati sve ono što nam je nužno za zelenu transformaciju, za energetsku samodostatnost, ali i za prehrambenu. I počeli bi napokon imati ulaganja u nešto što ima dugoročnu korist, a ne isključivo kratkoročnu. Evo, mi smo to predlagali, smatramo da je to dobar model, on se još uvijek može napraviti, jel?
Međutim, zašto vlada nije išla u tom smjeru, to ne znam. Ono što je ključno za taj model je da vlada ima projekte, ja, i da može jasno reći na koji rok će koji prihod donositi štedišama. Ali što su oni napravili? Molim? Ovo što su oni napravili? Pa mislim, gledajte, to je isto nešto što se koristi, nije to nikakav, kak da su samo po sebi problem, jedino što, gledajte, ja osobno, a posebno nakon svega što smo sad vidjeli, šta god HDZ radi, pa da ima ono zlato na sebi, ne bi uzela realno, jel? Evo, dakle, ova današnja priča oko sagovornika vlade Milića sada prestaje biti samo Milić afera. Vidimo da su i brojni drugi visoki dužnosnici HDZ-a razmjenjivali korupciju sličnog karaktera. Naravno, su oni autentično izlaze u javnosti sa bivšim šefom Hrvatskih šuma. I što ćemo sad? Što je ono, na koji način može opozicija odgovoriti na ovo? Pa dakle, opozicija naravno na ovo može odgovoriti ponovno traženjem opoziva premijera, odnosno cijele vlade, i to je sigurno nešto što ćemo mi tražiti. Međutim, ja želim poručiti hrvatskoj javnosti da je vrlo vjerojatno da će protiv takvog opoziva i dalje glasati HDZ-ova većina zajedno sa koalicijskim partnerima. Ali isto tako pozivam hrvatsku javnost da vide tko su ljudi koji svojim rukama osiguravaju da ova korupcijska hobotnica ostaje na vlasti. Jer je odgovornost svi u nas, ne nas političara samo, nego svi u nas koji smo punoljetni građani Republike Hrvatske koji izlazimo na izbore, za to da oni jesu na vlasti i da ostaju na vlasti. To je odgovornost svi u nas. Da, mi iz opozicije imamo veću odgovornost. I prihvaćamo. Ali zaista mora prestati spin da je HDZ loš, a AP je dobar. To je potpuno bedastoća. Pa dakle, pa kojem predsjedniku vlade se može dogoditi toliko korupcijskih afera, a da za on njih ne znam? Pa samo nekom ko je bedast, oprostite. Samo nekom ko je bedast, ko je naivan i bedast. A nije ni jedno ni drugo dobro. Niti da je kapo di tuti kapi, niti da baš imamo bedaka koji je naivan, kojem se korupcijske afere svaki dan događaju, a ne zna za njih. Je možda samo kratko oko jučerašnje izjave predsjednika Milanovića u Ukrajini, Kosova, šteta li ovo što mi imamo? Pa evo, ja sam već to komentirala, reći ću ponovno da su izjave oko Kosova za nas apsolutno neprihvatljive. Republika Hrvatska je priznala Kosovo, a on kao premijer je također bio posjet Kosovu. I smatram, i ponovit ću to 50.000 puta ako treba, u ovoj situaciji globalne nesigurnosti koji je uzrokovao agresivni rat Rusije na Ukrajinu, a taj rat ima i posljedice svoje na cijelu našu regiju, davati izjave koje na bilo koji način donose rizik po mir u regiji nije odgovorno. I apeliram na sve dužnosnike, uključujući i nas u Saboru, uključujući predsjednika, ali i premijera, da kada daju izjave o pitanju sigurnosti, o pitanju nepovredivosti granica suverenih država, posebno u našoj regiji, da imaju na umu da je apsolutni vanjsko-politički prioritet broj 1 Republike Hrvatske mir i sigurnost regije. A drugi je priključenje svih tih zemalja Evropskoj uniji. Jer je to naš interes. Dovođenje toga u pitanje nije odgovorna politika.